Dakle, performans Elementi se bavi sa dva paralelna problema koja nas muče u ovom svijetu, a to su klimatske promjene koje su sada sve veće i snažnije i utječu na koji je drugi problem, a to je imigrantske krize. Dakle, imigranti koji cijelo vrijeme su u nekom u nekoj promjeni svojih životnih okolnosti, nemaju identitet, nijedna zemlja ih ne želi, bore se sa nekom svojom budućnosti. Dakle, to je onako neka nesigurnost u budućnosti, osvještavanje o problematici koje nas muče.